Sjećam se utakmice u Grčkoj kad su mi davali, to je predzadnja utakmica prije odlazak na svjetsko prvenstvo, davali su mi 10.000 maraka da ne idem u Grčku. Ja sam došao tamo, rekao sam momci, ja idem u Grčku, a vi kako god odlučite. I dobili smo utakmicu 0-1, Davor Šuker je dao gol. Ja se sjećam u Francuskoj kad sam došao, kad me je htio gospodin Mikša. Kako ste došli? Došao sam praktički, ne znam nije, vlakom, autobusom. Spavao sam dva dana ispod stabla radi hrvatske reprezentacije. I boga mi došao sam ispred hotela. Robe Prozinečki mi je došao ujutro u 7:30 i rekao je, vidim nekoga, gleda, kiša pada u Lensu, prije utakmice Jamajke gleda u mene, ja ovako kisnem, pokisao dva dana, uveo me u hotel i kaže, izlađi u tom trenutku Mikša, kaže van, kaže Čiro, Mikša, ti više nećeš biti predsjednik nakon ovog svjetskog prvenstva, i onda mi daje topli čaj, daj mi novaca i nakon toga me odvedu u Vitel i budem sve snimat svjetsko prvenstvo.